Grad predložio, crkva prihvatila, sve na dobrobit potrebitih građana Rijeke. U njihove domove stiže pomoć, a sve kako bi u poznatom okruženju ostali što dulje. Maja Brkljeća. Ukrajinke pobjegle od rata, pomoć su dobile u Riječkom Caritasu, u kojemu su dosad volontirale, a sada dobile i posao. Katerina će u sklopu projekta Zaželi u ovom neboderu obilaziti gospođu od 85 godina. Počistiti, oprati, može prozore, može pločice, gdje joj je teško, otići u dućan, može za lijekovima. Zaposleno ih je 10, 5 Hrvatica, 5 Ukrajinki i koordinatorica. Iduća 33 mjeseca, kroz projekt težak pola milijuna eura, učinit će sve da se 70 najranjivijih građana Rijeke ne mora iz svog doma seliti u instituciju. Ja idem sa svima ženama da bi vidjeti koji je korisnik, što mu je bitno, što treba u pomoći i svi je sretni. Ovaj projekt financiran evropskim novcem potpomognut je iz gradskog proračuna. Predviđeno je da korisnici dobivaju jedan paket kućanskih i higijenskih potrepština i zaista je velika potreba na području grada Rijeke za ovakvim vidom usluge. Sestra Šarbela cijelo je ljeto obilazila korisnike koji su u velikoj potrebi, uglavnom zaboravljeni od obitelji i prijatelja. Sutra svi možemo biti na tom mjestu, ali svi, svi. I ljudi koji možda sad ovo gledaju, misli šta je nevolja daleko od mene. Starost, bolest dođe brzo, samoća dođe brzo. Pa poziva svakoga od nas da se osvrne oko sebe i pomogne. To su danas učinili riječki plavci koji su u Caritasu iskrcali donirane medicinske krevete, koji će biti ustupljeni potrebitima, od kojih su neki dio projekta. Došlo nas je petero, pomogli smo stvoriti ove krevete i uvijek smo tu za pomoć. U politički lijevo orijentiranom gradu suradnja s crkvom na zavidnoj razini. Nadbiskup kaže da su oni dosad inicirali projekte, grad je bio partner, a ovoga puta obrnuto. Apelira na vladu i sve razine vlasti da ne zaborave na najranjivije. Mislim da bi trebalo još bolje otvoriti oči i vidjeti sve mogućnosti jednog ovakvog deinstitucionalnog zbrinjavanja starih osoba koji može biti bolje nego li je bilo do sada. Jer nema ljepšeg osjećaja nego pod stare dane živjeti u miru vlastita doma.